održane su Blatničke note dobrote, šesti po redu humanitarni koncert koji svake godine ostvaruje sve veći odaziv ljudi kako iz susjednih krajeva, tako i stranih zemalja. Začetnik koncerta je Mate Bulić koji svake godine prikupljenim sredstvima pomogne onima kojima je pomoć uistinu potrebna. Prošle godine je doniran novac studentskom domu Dompes, a ove godine prihodi će biti donirani za izgradnju crkve Svetog Ivana Krstitelja u Podmilačje kod Jajca i humanitarnoj udruzi Fradidak Buntić Čitluk. Donacije su lijepe, ali mi prvotno nismo ovdje zbog donacija, nego zbog našeg zajedništva. Ali ujedno i zahvale. Ja ne znam koliki je broj ljudi došao, ali nije bitan broj, bitno je srce. Ja se prije svega zahvaljujem organizatorima koji su nas uvrstili i dali su nam 500 ulaznica. I naravno mi je drago da na ovaj način možemo pomoći našu humanitarnu djelatnost. Glazbeni repertoar, kao i svake godine, oduševio je posjetitelje. Poznati domaći izvođači napravili su izvrsnu atmosferu. Bulić ističe kako je ovaj put ljestvica podignuta visoko, ali ne sumnja kako će se preskočiti. Cilj je pjesmom i humanosti ujediniti središnju Bosnu i Hercegovinu. Mate nam je otkrio koji su ciljevi i u skorije vrijeme. Pa mi ćemo probati svim našim enklavama. Dakle, pođući od Posavine, sad smo u Srednjoj Bosni, sljedeći ćemo u Posavinu i obići sve te enklave i sakralne objekte kome je potrebito da mi iz ovog našeg dijela, naše priče, izvojimo sredstva i da pomognemo. A onda poslije dolaze naravno ljudi koji su teže oboljeli, obitelji koji su lošijeg imovinskog stanja, tako da ćemo voditi o svemu računa jer ima posebna jedna komisija koja se brine o tome. Marko Perković Thompson, Dalmatino, Željko Bebek i Dražen Zečić neka su od poznatih imena u čijim je izvedbama publika uživala. Izvođači kažu kako je lijep osjećaj biti dio ovakve organizacije te kako će se svake godine odazvati. Dobro vidjeti prijatelje, ne vidimo se po godinu dana, imamo svoje poslove i tako malo okupiti se nije teško. Velika mi je čast, nadam se da definitivno nije posljednji. Ja se nadam da i naš mali doprinos, evo osobno mog glasa i pjesama će mnogima isto tako značiti. Volimo učiniti dobro djelo jer držimo da svak treba biti sretan kad je u prilici pomoći drugome, a ne pomoć tražiti. Ta nas deviza vodi odavno i sad kao zreli 50-godišnjaci smo sretni kad nas neko zovne dođite i pomozite. Pa lijep je osjećaj, normalno, ne može ti biti svejedno, bija bi najveći lažljivac na svijetu kad bi reka da je to svejedno, jeli? Znači ako te ljudi zaustave i vuku te za rukav i kažu da ono što ti radiš da je dobro i lijepo, i znaju te po dobru, znaju te po pismi. Pa ja nastupam na puno ovakvih festivala diljem Bosne i Hercegovine i drago mi je da zasviram, zapjevam, tu su mnoge kolege koji isto tako uzvrate. Gospodin Mate Bulić bio u Vitezu humanitarnom koncertu, tako nas je zamolio da i mi uzvratimo i rado sam se odazvao. Jednako sam oduševljena jer je doista riječ o jednom hvale vrijednom humanitarnom spektaklu. Zahvaljujući našem dragom kolegi Mati Buliću i svim ostalim koji su u organizaciji, ovo je stvarno doista spektakl i za nas kolege glazbenike, isto tako i za publiku i za Hercegovinu i Hrvatsku. Ljeti se u Hercegovini obilježava niz glazbenih manifestacija, ali ova je jedna od vodećih koja na jednom mjestu okupi velik broj poznatih glazbenika, političara i gospodarstvenika. Koncert je održan pod visokim pokroviteljstvom predsjedatelja predsjedništva Bosne i Hercegovine dr. Dragana Čovića.